Uvaženi gospodine Špika, moram reći da sam iznenađen više vašom, kako ste počeli raspravu, tim više što ste rekli da ste imali prilike biti u predstavničkim tijelima. Pa možda, ja sam profesor po struci pa nemojte mi zamjeriti, možda bi trebali ovdje onda ponovo podcrtati što je to parlament u jednoj demokratskoj državi, posebno u parlamentarnoj republici kakva Republika Hrvatska je. Možda bi o tome trebali raspravljati. Ali da nije i da je čak i predsjednički sustav, ja mislim da biranje hrvatske vlade nije ni malo isprazna stvar, trivijalna, kako vi pokušavate pokazati. Pa kažete da mi tu mlatimo praznu slamu. Mlatimo praznu slamu, kao što je kolegica Sobol rekla, pitajući stvari koje nas zanimaju. Pitajući mandatara, pitajući kandidate za ministre. Nažalost, mandatara još nismo čuli, ali vjerujem da hoćemo, sa nekim odgovorom. Kako bi mogli odlučiti da li to povjerenje želimo dati ili ne. Pa naravno da će ovdje biti, kako vi kažete, nastreljani. Bile su sve vlade do sada i od svojih zastupnika i od opozicije. Ali dok nas optužujete da mlatimo praznu slamu i odričete nam pravo zašto su nas izabrali hrvatski građani, nisam primijetio da ste se vi odrekli prava mlačenja prazne slame, nego ste itekako dobro izmlatili i ovaj dom i sve građane koji su glasali za nas da se njihov glas ovdje čuje, a ne da šutimo. Jer što smo trebali? Bjanko podržati neku vladu. Eto, došao je tu mandatar, rekao kako se zove, ajmo sad glasati. Kolega, parlamentarna demokracija je nešto sasvim drugo. Hvala lijepo, odgovorit će uvaženi zastupnik Milivoj Špika. Uvaženi kolega, izborom vas ili bilo koga i postane člana Hrvatskog sabora ne znači da se može ponašati kao god hoće. Demokracija ima svoje standarde, ima svoja pravila i pisana i nepisana. Demokracija nije anarhija. Imamo temu i sasvim je normalno da nekom nešto nije jasno pa da pita. Ali je problematično već kad je nekom sve jasno, a opet pita. Onda s pravom naši građani kažu, ok, idemo položiti vozački ispit, a onda trebamo ići čak i na neke psihološke preglede. Pa ako nešto nije u redu, neće nam dati da vozimo autobus. Saborski zastupnik može biti tko god je na listi. I onda doći ovdje i reći kako njemu netko ugrožava pravo. Ne, ja sam malo prije vaše kolegice rekao. Meni je izuzetno drago da vi pričate. Jer što god više budete pričali, bolje će vas hrvatska javnost upoznati. Što se tiče vašeg grada, to smo osjetili svi na svojoj koži prethodne 4 godine. Dakle, ok, znamo da ne znate raditi, sad ćemo imati priliku vidjeti kako to znate dobro pričati.